Dobrodošli na ostaje. Evo, jedno od najčešćih pitanja koje dobivamo od naših učenika i od jogija i od ljudi koji žele meditirati, možda nisu jogi i od općenito ljudi koji traže neki način kako da primijene meditaciju u svom životu je kako sjediti u meditaciji. Zbog toga imamo oko sebe ova sva silna pomagala. To ćemo iskoristiti vrlo uskoro. No, prvo ćemo se pozabaviti samo sa ovim osnovnim sjedom. Dakle, poanta sjedenja u meditaciji je da nam kralježnica bude potpuno ravna. Kad je kralježnica potpuno ravna, nemamo osjećaj težine. Znači, kad smo se mi sagnuli naprijed, nešto će nas boliti, nešto će nam smetati. To u meditaciji želimo u potpunosti izbjeći baš zato što meditacija bi trebala biti koncentracija na naš um, a ne na naše tijelo toliko. Ne? Kako ćemo postići tu ravnu kralježnicu? Tako što ćemo najprije posložiti noge na jedan od sljedećih načina. Okay. Ovo kako ja sada sjedim nazivamo polulotusom i to je uglavnom nedostižno ljudima i nije uopće važno. Ono kako mi preporučamo ljudima da sjednu je otprilike ovako, ukoliko imaju dovoljno otvorene kukove da uopće im koljena budu niža od kukova. To je obično nešto na što treba paziti kad sjednete u meditaciju. Znači, želite da su vam koljena niža od kukova. Tome služe svi ovi jastučići za slučaj da su vam koljena ovdje, šta je često. I naravno, treći način je najobičniji turski sjed, takozvani, tako da možete lijepo fino položiti dlanove ili na koljena ili sebi u krilo. Što se tiče položaja dlanova, imamo isto mnogo načina na koje polažemo dlanove u meditaciji. Jedan od uobičajenih je da aktivnu ruku stavimo u pasivnu, spojimo palčeve i spustimo dlanove negdje na sebe. Na taj način nam oni neće ni na koji način smetati, da pače biti će, zatvarati će jedan energetski krug. Drugi način je da otvorimo dlanove na koljenima, možemo ih čak i spustiti na koljena i općenito kad krenete u meditaciju, probajte se ne zamarati previše sa detaljima takvog tipa. Okay? E sad, kako držati tu kralježnicu uspravnu? Naravno, vrlo je važno da se izdužimo, da trudimo se vrhom glave stremiti prema gore. Međutim, ono što je zapravo izuzetno bitno je jastučić na kojem sjedimo. Znači, jastučić za meditaciju izgleda ovako, može biti manji, može biti uži, može biti viši, može biti mrvicu različitih oblika. Međutim, na njemu se uvijek sjedi isto kad je on ovakav, nekakav plitki, tako ćemo ga nazvati. Dakle, sjediti ćemo na ovoj prvoj trećini jastučića i to je ono što zapravo ljudi u početku možda malo krivo shvate pa im bude malo neugodno sjedenje. Ne? Zato što pokušaš sjesti na sredinu i fino se zavaliti. Međutim, šta se desi kad sjednemo na sredinu? Desi se to da bi išli prema nazad rado. Jel te? Nemamo otvoreno srce, nemamo ravnu kralježnicu. Znači, ono što želimo je ova prva trećina jastučića, fino je uglavimo ovako i onda je stavimo ispod sjednih kostiju. Ono što ja volim napraviti kad stavim jastučić ispod sjednih kostiju je malo se u njega ugnjezditi. I osjetit ćete da, sad ću vam se okrenuti pa ćete vidjeti, osjetit ćete da vam je ovdje ovo meso sa sjednih kostiju fino lijepo sjelo na taj jastučić. I sad imate priliku izdužiti se prema gore. Ruke vam također služe kao jedan od oslonaca, u smislu da ako su ruke u krilu, one će... Sorry, ću vam ponoviti. Ako su ruke u krilu, možete samo malkice izravnati te ruke tako da vam prsni koš malo dođe prema naprijed. Što se tiče ovog običnog jastučića, on je dakle vrlo neobične teksture zato što je punjen hedinim ljuskicama. Kod hedinih ljuskica je izuzetno bitno to što su jako trajne, tako da obično jednom kad kupite jastučić imat ćete ga godinama.
I ono što je također važno, recimo ako vam je taj jastučić prevelik ili previsok, uvijek možete skinuti malo ljuskica i ostaviti sa strane. Ne? Tako da možete prilagoditi taj jastučić samom sebi. Ono što bih vam ja savjetovala kad napokon dobijete svoj jastučić za meditaciju je da on služi isključivo za meditaciju. Znači, to nije jastučić za sjedenje, to nije jastučić za kauč, to nije jastučić za djecu ni za mačke, nego je to isključivo jastučić za meditaciju. Ako vam je položaj ovakav, dok sjedite na ovakvom jastučiću, i neugodan, i skrivili ste leđa i nemate uopće neki ugodan sjed, u tom slučaju vam služi jastučić koji je ovakav, koji je znači dosta višlji i na kojem se sjedi mrvicu drugačije. I to je samo jedan drugačiji sjed, obično ga muškarci puno više vole, zato što se na njemu zapravo pa kao čuči. A? I sad ja opet se volim malo ugnjezditi u njemu, ali u principu on je za dosta ljudi još ugodniji, pogotovo zato što kad fino namjestite sjedne kosti na njega, stvarno se možete lijepo uspraviti. Možete opet imati dlanove na koljenima, možete imati dlanove u centru i u principu u ovom položaju možete sjediti koliko god dugo želite. Ono što vam je dosta važno također kod meditacije je podloga. Dakle, ja ovdje naravno imam profesionalnu podlogu budući da smo mi u yoga studiju. Međutim, to vjerojatno nećete imati kod kuće na taj način posloženo. Pa si uvijek možete staviti dekicu ili nešto što je mekano. Zbog čega? Zbog toga što će vam koljena inače biti na podu. To je nešto što bi vam moglo omesti vašu meditaciju, samim time nema potrebe za time. Osim ovih jastučića ovdje za meditaciju, mi smo danas donijeli još jedan jastuk u koji smo se zaljubili u zadnje vrijeme. A to je ovaj jedan duguljasta varijanta jastuka, koji je isto tako punjen heljdom, donekle s pužom. I on inače služi za neke jogijske položaje, ali također služi i za pranajamu. Može služiti i za sjedenje u meditaciji na način da, slično kao ovaj model, stavite jastučić tu i lijepo fino na njega kleknete. I kao što vidite, vjerojatno iz cijelog položaja mog tijela, to je vrlo, vrlo, vrlo udobno. Inače se ovaj jastučić koristi za pranajamu. Na sljedeći način. Možete si ga postaviti tako da vam kralježnica i glava lijepo fino sjednu na taj duguljasti valjak. I onda se fino na njega legnete, otvorite dlanove, zatvorite oči i radite svoju pranajamu. Kakva god ona da jest, ovaj jastučić, ono što će vam on dati je opet to izduženje kralježnice i opet taj energetski kanal koji je u samom centru našeg tijela, za kojeg želimo da bude dugačak, za kojeg želimo da bude uspravan, daje mu pa tu jednu dužinu, tako ćemo to reći. Sad kad imate svoj jastučić, kad znate kako na njemu sjediti, uživajte u svojoj meditaciji. Namaste.